Сегодня бил, где суставы, знаешь. Вот такой вспомни, ну, как категорию. Privatno, ćemo i raditi novo, ako nam uopće dozvole, jer je tu odavde, znači pa iza Interšpara ide jedan rasjet kroz koje mulje izlaze. Kad stigne, ali ovo bi bilo čim prije. Znači i dalje, to je paviljonski tijek. Nažalost. Će biti vjerojatno i rušenje. I što prije to godine. Da se bolnica može vratiti u svoju funkciju i da liječi što je moguće veći broj ljudi iz ovog kraja, da ne idu u Zagreb, ako to baš nije potrebno, kao što to recimo dosta uspješno rade Čakovečka, Varaždinska i Koprivnička bolnica. To je to što se tiče Siska. Možete nam samo reći kakvi su vaši, evo, dojmovi, malo ste razgovarali s ljudima u onim kontejnerima, bili smo i mi, nekako ne može biti nikako dobra atmosfera. To je jedna od 7 lokacija u Sisku na kojoj se nalaze kontejneri. Sad su kontejneri tu, ja sam i prvi dana govorio da znam da je lako reći onome koji u nevolji da bude strpljiv, to se sad nekako ipak sve skupa dovelo u nekakvu funkciju, to djeluje. Naučili smo nešto, dakle, postoje kontejneri ovakvi i onakvi, kao što postoje cipele ovakve i onakve, ne. Neki su bez sanitarnih čvorova, neki su sa sanitarnim čvorovima, ti su naravno skuplji. Pa sad iz toga treba izvući pouke i vidjeti šta će se u buduće nabavljati i čuvati na robnim zalihama. Ukoliko se ovakva situacija negdje u Hrvatskoj ponovi, a po nekakvim sudbinskim i povijesnim ciklusima uvijek se ponavlja. Uvijek neka nova nevelja sa četkom. To je to, hvala, idemo dalje.